Sada je, tek je prošlo 10 sati, 10 i nešto nekoliko minuta. Nema prometa na cesti, zato što uglavnom nedjeljom svi ovdje duže spavaju. U biti su dosta, pa neću reći ljeni, nego vole partijaneri se kaže, vole dugo biti budni, idu okolo po pubovima, piju, vesele se i onda ujutro spavaju. Tako da danas, recimo nedjeljom, su dućani otvoreni tek od podne, možda neki od 11, ali uglavnom podne 1 sat, makar je u Golubaju to tako. Tako da sad još većina njih spava ili tek se budi, a mi smo već na putu i još nekolicina njih koliko se eto vidi. Vani je 8 stupnjeva. Obzirom da nema vjetra, onda se ima dojam da je toplije. Jutros je oko 7 sati bila su samo 2 stupnja, što znači da je ovdje već došla zima. Koliko su nama rekli, temperatura se ne bi trebala spuštati niže od 2 tokom zime. To nije onih 2 stupnjeva kao kod nas, osim ako ne puše. Toplije. Pa toplije, imaš osjećaj da je 7-8. Toplije, da, ne znam zbog čega, možda baš zato što ne puše. A tamo je, makar u krajima kud mi dolazimo, u Istri bura, pa ona stvara dojam da je puno hladno, ili tako? Nakon 800 metara, na kružnom toku izađite na izlaz 2. Okej. Okay. Evo i biciklista na cesti, inače naš smjer je Clifden. Idemo za Clifden. Do sad smo zaobišli Golubaj i sad ćemo najvjerojatnije ovdje desno, već odavdje se vidi jedan zamak, skrenuti u jedno mjestašce, prvo mjestašce, to je hotel Glenlow Abbey Hotel. Mi bi trebali nekako do mjesta doći, jer je to mjesto na obali i može se, evo vidi se ocean, može se ići u vodu, jer praktički smo vidjeli znak za jedrilice, znači živo je uz obalu. Ok. Sad smo zaobišli Golubaj i znači idemo prema Cliftenu. Do Cliftena ima nešto manje od 80 km za sada. Dakle, dragi naši ljudi, moramo vam reći da što se tiče povjerenja u GPS možete imati jedino na glavnim cestama. Znači, ove sporedne ceste koje bi mogle voditi do nekih interesantnih mjesta, što su više puteljci, ali isto je asfaltirano, nisu dobro označeni. Znači, GPS vas ne navodi točno, a to je informacija koja je provjerena, jer imam pritužbe na istu stvar i od nekih ljudi koji žive u Irskoj već godinama i rekli su nam, upozorili da, eto, treba uzimati sa rezervom ove sporedne ceste preko GPS-a. Da, ne može se baš imati 100% povjerenja, jer ih jednostavno nema. Dobro, idemo dalje. Smjer Clifden. I
evo nas u prvom većem mjestu. Nakon Galwaya prolazimo kroz Michael Inn, tako nešto, nismo sigurni kako se zove. Uglavnom, kućice su interesantne. A, gorivo je skuplje. Da, 1.26. Ili nije? Mislim da je kod nas 1.20. Dizel. Za Clifton je ravno. Vrlo malo mjesto. Možda se može skrenuti lijevo, ima jedan smeđi znakić koji ukazuje na nekakve interesantne stvari u tom mjestu.